pripremili smo vam još nekoliko vrućih tema. Novi hrvatski konzervativci organiziraju Cool Fest. Dr. Robin Harris, ključni govornik konferencije i nekadašnji savjetnik britanske premijerke Margaret Thatcher, naš je gost. Nastavku emisije razgovarati o hrvatskoj ekonomiji. I to možda ovaj puta iz malo drukčijeg kuta, a na to nas je potaknuo Cool Fest koji se danas počinje održavati u Zagrebu. Okupio je nove hrvatske konzervativce, kako ih popularno nazivaju, one koji žele ponuditi drukčiji pogled na budućnost hrvatske ekonomije. Jedan od ključnih govornika na toj konferenciji je gospodin dr. Robin Harris, kojem želim dobar dan. Svojedobno savjetnik britanske premijerke Margaret Thatcher, publicist, novinar, analitičar. Odgovorit ćete na pitanje postoji li drukčija opcija gospodarska i postoji li model drukčije države. Naslov vašeg predavanja koje će biti sutra jest je li tržišno gospodarstvo najbolje rješenje. Pa ćemo onda od toga i početi. Je li tržišno gospodarstvo najbolje rješenje? Da, jest. Ne samo zbog toga što je to jedino rješenje. Ova gospodarska pitanja teška su da bi se dobro implementirala, odnosno provela. Međutim, nisu teška kada se njima pozabavite na razini analize. Ono što znamo je ono što radi. I to nisu moje riječi, to su riječi Tonija Blaira. Znamo da to funkcionira, znamo da kapitalizam funkcionira i znamo da što je jedno gospodarstvo slobodnije, brže će rasti i uz to, dugoročno gledano, to će biti bogatije stanovništvo zemlje. Ako imate gospodarstvo koje propada, ako imate ljude koji su siromašni, kao kod vas, i nemate dobroga izlaza iz toga. I zbog toga, što slobodnije gospodarstvo, bit će vam bliži izlaz iz te situacije. Kad govorimo o situaciji u kojoj se Hrvatska danas nalazi, s obzirom na to koliko ste imali prilike upoznati se sa podacima koji se tiču našeg gospodarstva, je li prekasno za radikalnu terapiju? Nikada nije prekasno. Nikada nije prekasno i ne želim biti bezobrazan prema Hrvatskoj. Ja volim Hrvatsku, volim hrvatske građane, doista ne želim biti bezobrazan, no nikada nije prekasno ako je neko bolestan da ga pokušate izliječiti. Hrvatska je bolesna, treba je izliječiti. Bilo bi vrlo neprofesionalan i neljubazan liječnik koji bi rekao da je pacijent previše bolestan i da ga previše boli da mu da lijekove. Lijekovi se moraju dati i to sada. Bili ste i dužnosnik konzervativne stranke u doba velike krize s početka 80-ih i savjetnik, rekao sam već, u vladi Velike Britanije. Kad vučete paralelu, kakve ste lijekove tada pokušavali ponuditi i nudili Britaniji, koji su lijekovi danas potrebni hrvatskom gospodarstvu? Mislim da postoje usporedbe, naravno postoje razlike. Velika razlika je da imamo ogroman problem sa inflacijom u Velikoj Britaniji, u Hrvatskoj to nemate. To je kod nas bilo poprilično loše, pogotovo 1970. godina. Također imali smo i velike probleme sa sindikatima u Velikoj Britaniji. Ne želim biti bezobrazan u vezi sa sindikatima u Hrvatskoj, no problemi s njima ovdje nisu uopće usporedivi s onima u Velikoj Britaniji. Međutim, osnovan problem jest da idete u pogrešnom smjeru, jer se oslanjate na državu i na javnu potrošnju previše. Oslanjate se previše na javni sektor, a morate ići u suprotnom smjeru. Opet, jednostavno je, ali nije lako. Morate srezati javnu potrošnju, morate srezati broj ljudi koji rade za državu. Samo smanjenjem, i opet, ja to govorim malo grubo, ali smanjivanjem prilika za rad za državu, jedino tako ćete povećati mogućnost da oni rade u privatnom sektoru. No, mnogi se ovdje boje da će to rezultirati samo novim valom nezaposlenih i ničim drugim. Neće značiti ništa drugo. Možda će to potaknuti, odnosno povećati nezaposlenost, ali već imate 20% nezaposlenih, 50% mladih nezaposlenih, što je skandalozno. Ne možemo samo reći zapravo da je to jednostavno previše bolno. Ne kažem da vi to kažete, ali može se reći možemo nastaviti s takvom nezaposlenošću i da mali ljudi, polovica njih nikada ne radi. Ne smijemo tako. Moramo učiniti ono što je nužno, a nužno je srezati javnu potrošnju, morate srezati regulaciju, odnosno poreze
poreze i pogotovo odnosno poslovne i privatne poreze. Morate potaknuti investicije u privatnom sektoru tako da ljudi mogu imati nešto što će im cijeli život donositi prihod. Sad ste spomenuli smanjivanje poreza. To je upravo suprotno od onoga što je jedna od najvećih trenutno novih zvijezda evropske ekonomije na ljevici. Thomas Piketty u svojem Kapitalu 21. stoljeća sugerira. On naime smatra da se kriza treba riješiti upravo porezivanjem bogatstva i to on se fokusira na nasljeđeno bogatstvo u odnosu na rad. To je vrlo dugačka knjiga. Ne mogu reći da sam je u cijelosti pročitao. Znam francuski, pročitao sam nekoliko puta Prusta, ali ne i tu knjigu. Međutim, ono što je zanimljivo da se ta knjiga nije dobro prodavala u Francuskoj i ne samo zbog toga što su u Francuskoj eksperimentirali s time. Tamo imaju porez od 75% na bogatstvo. Kao što je David Cameron rekao, nas to oduševljava. Možemo i postaviti crveni sag za sve talentirane Francuze koji će doći u Britaniju. I oni doista dolaze u Britaniju zbog toga. Čujete ih na ulicama Britanije. Ako pokušate oporezivati da biste došli u bolje društvo, samo ćete ga osiromašiti. Samo kapitalizam djeluje. Drugim riječima, vi ne smatrate da se zapravo nejednakost na koju Piketty ukazuje, da se pojavljuje u suvremenom europskom društvu između najbogatijih i najsiromašnijih, a onda i problemi cijelog društva mogu riješiti na način zapravo, naravno ne u pojedinoj zemlji, nego na primjer na cijelom zajedničkom tržištu, oporezivanjem radikalnim onih najbogatijih. Odnosno progresivnim oporezivanjem. Ne bi nas trebalo zabrinjavati to što postoji nejednakost ako možemo ponuditi mnoge prilike ljudima da postanu bogati. Ne bi vas trebalo smetati, ne bi ni mene trebalo smetati što radi najboljih 3 ili 5% populacije, to što su oni bogati. Ako oni žele živjeti životima tajkuna, neka, mi to ne moramo činiti. Ako oni to žele, pustimo ih. Ono što mene zanima je da ljudi u sredini ljestvice i na dnu ljestvice mogu živjeti i preživljavati. To nećete dobiti ako ih oporezujete svaki put kad dobijete priliku. Također, nasljeđeno bogatstvo, jedno od glavnih poticaja da ljudi zarađuju je da se osigura da im djeca imaju bolju budućnost. I to je vrlo dobra prilika, odnosno vrlo dobar razlog da ne oporezujete bogatstvo i nasljedstvo. Ono što znamo je da je kapitalizam stvorio Sjedinjene Američke Države najuspješnije gospodarstvo na svijetu. I znamo također da 6 najslobodnijih gospodarstava su ona koja rastu. Jednostavno, to su činjenice. Zbog toga ne bismo trebali biti zavidni bogatima. Ne bismo smjeli ignorirati ono što funkcionira, a ono što funkcionira za sve jesu poticaji da se radi i prilike da budu bogati. Nije bitno što su bogatiji, to stvarno nije važno. Trebamo se osigurati da siromašni ne budu siromašni i da srednje klase mogu preživjeti. Međutim, kad govorimo o takvom sustavu, je li jedna od vrlo bitnih poluga, a koja nedostaje vrlo često u tranzicijskoj Europi, i borba protiv korupcije, odnosno nepostojanje korupcije, jer nije samo pitanje da bogati zarađuju više, nego da nažalost su i bogati i pred državom i u pravima i u mogućnostima manipulacije u daleko boljem položaju u odnosu na prosječnog državljanina. To je istina. Istina je da je korupcija problem i korupcija je hrvatski problem. Korupcija je pogotovo problem u svim bivšim socijalističkim državama i mislim da bi vam to trebalo mnogo reći. Jer tamo gdje su država i političari i javni dužnosnici imali mnogo moći, imaju da interveniraju i da osiguraju da recimo javne nabave ide u ovom ili onom smjeru ili da se propisi postavljaju ovako ili onako. Gdje god se pojavljuje mnogo vladine moći, ima i mnogo potencijala za korupciju. Bilo bi dakako vrlo lijepo kad bi svi bili moralni, kad bi imali puno vrlina i tako dalje. Ali moramo prihvatiti da to neće biti tako. Ono što je važno je da nemaju mnogo prilika da iskorištavaju moć. I ljudi će iskorištavati moć ako budu mogli. Želimo imati malu vladu i slobodnu ekonomiju jer je tako manje prilike za korupciju. Treba vam vladavina prava koja će se pošteno ponašati sa ograničenom vladom i to će iskorijeniti korupciju. Jedan od prigovora koje smo dobili od Europske unije kad su vidjeli kako pripremamo našu nacionalnu strategiju gospodarsku je da su nam rekli da bismo htjeli sve, a to će onda na kraju značiti u kontekstu specijalizacije ništa.
jedan mali efikasni državni aparat u Hrvatskoj kada bi zaživio i kada bi onda živnulo gospodarstvo Hrvatske, gdje bi ono po vama trebalo tražiti svoju priliku? Ne mislim da bi država se trebala baviti poslom. Mislim da država ima dovoljno posla i bez toga. Recimo, policija, pravosuđe, pošteno pravosuđe, zatim zakoni konkurencije koje se moraju primjenjivati, naravno na udaljenosti od države. Ne mislim da bi neka nacionalna ekonomska strategija trebala uspjeti. I to je iz vrlo jednostavnog razloga. A taj je da političari i javni dužnosnici nisu jako dobri kao što su mušterije i kao što su poslodavci, da bi vidjeli gdje su prilike. Hrvatska naravno ima velike prilike u lakim industrijama, u turizmu, zatim u uslužnim djelatnostima i sl. Ali čak ni ja ne znam gdje su točno te prilike koje su iskoristile. Tržište će ih samo pronaći, jer znači, kupci i oni koji nude usluge će dati najbolje moguće odgovore za Hrvatsku kao i za sebe. Gospodine Harris, puno hvala na vremenu koju ste odvojili za nas. Sutra vas svi zainteresirani mogu čuti i vidjeti na Coolfestu u Zagrebu koji organiziraju udruge Vigilare i Centar za obnovu kulture, kako ih popularno nazivaju Novi hrvatski konzervativci. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa.